odgovorni, zašto se rješenje ovdje nije. Mislite se ne koristio to ovlasti, ali dobro sam sad rekao, jer inače ispada da se sve zmislio. Dakle, šta ću ovdje praviti osim ovoga što mu tjerate da vam odgovaram pitanje? Pola sata što priča. Znači, ali činjenica da nećete napraviti nikakvu na savjetu ništa. Činjenica je da poštujem procedure. Procedure u demokraciji. Pa čak i u Tudorskoj Engleskoj. Postoje zato da bi se nečija samovolja držala pod kontrolom. In the lock. Dakle, da ne može netko što mu god padne na pamet. Zna se ko u ovoj zemlji govori i radi ja mogu šta hoću. I vi mene pitate, osjećam li se odgovorni? Ne. Ne volim reći da osjećam se odgovornim, jer odgovornosti ne bježi. Ali ovo je ono što ja mogu. I još ekstra. I još brinem o tome da se nađe koordinacija kako bi ljudi bar nastavili primat plaće. Jer vjerujte, to HDZ-ovci ne pao na pamet. To je vjerojatno ono, na trećem mjestu zateklo nekoga s kim je razgovarao, Dragan Lozničić. Jer čovjek nije mogao doći sebi. To je brinu za sustav kako je dao. Ima i takvih još. To je ono što može. Mogu ti predložiti da se nađe. Mogu te upozoriti da kršiš zakon i ustav. Da si nasilnik ono koji ne može dva stvari napraviti. Mogu ti reći dosta stvari. Ali ne mogu na tobom primijeniti silu jer ne mogu. A zašto ne mogu? Zato jer tako kaže Hrvatski ustav. Jer je ograničen načelo. Međutim, kad imate parlamentarnu većinu i premijera koji su prirodno, dakle, skloni institucionalnom nasilju i zlouporabama, imate ovo što sada mi gledamo. I vi mi pitate nakon pola sata da se osjećam odgovorom. Moje pitanje je legitimno, dakle... A naravno da je legitimno, tajni službi. Dakle, zašto se ne sjedne razgovara, pa i sam znate da je ovo nema smisla. A recite, zašto vi nemate plaću 5000 eura? Mislim, sigurno nemate plaću. Zato što vam to baš vlasnik ne daje. A svako budalo u Briselu ima. Svako budalo. Dakle, beskorisno, ono, nikako. Svi koji nemate 5000. I ste tražili. Onda kad vas odbijem, ću vam reći što trebate raditi. Ako mi hoćete slušati. E, to je to. To je ono. Odgovornost Ivice Kindera u vojnoj agenciji? Odgovornost Ivice Kindera u čovjeku pred mirovima. Opisao sam vam njegov slučaj ovdje tijekom. Dakle, šta zamjeram i zato sam tražio razrješenje, nije poduzeo što je trebao, a bilo je nekoliko etapa i stanica na kojima smo izlazili iz vlaka, tog vlaka, tog klimovog vlaka, drmusovog, i gledali tu potuljenu ovu kompoziciju i rekli daj sad ovo i ništa. Ja, s obzirom da nisi ti sam koji radio zlouporabe, pitanje je bilo ovo koje ste vi meni sada postavili. I niko ništa nije. Da li se osjećaš li se odgovorni? E sad, ja moram reći da si za mene odgovoran i moram predložiti tvoje razrješenje. Pa onda je čovjek tražio da ga se razriješi kada je vidio da Plenković to ignorira. Dakle, sam Kinder je poduzeo sljedeći korak koji je ispravan, ali ni to nije pomalo. Evo, to je što se mene tiče slučaja Kindera. Dakle, očekivao sam više, na kraju krajeva on je bio prijedlog u moje vrijeme, ali to je bilo jako davno. A bio je prijedlog da se pod kontrolu stavi nadzor i učini efikasnom jedna služba čiji čelnici, ej, ravnatelj i njegov zamjenik su uhićeni. Vojno obavještajna služba. To je, kako da kažem, poražavajuće. Onda je došao general Klanac, iza kojeg se nisu vukli nikakvi repovi ili pasi ili lisići, ali očito nešto nije funkcioniralo u komunikaciji, time se nisam detaljno bavio. Prijedlog Ivice Kindera je prihvatila tadašnja predsjednica u usuglašavanju sve onako kako svakome koji razumije sustav i kome je stalo do sustava ove države, ne treba objašnjavati u minuti. Pogledaš, vidiš sve jasno. Dakle, dogovaramo se, snosimo zajedničku odgovornost. Ako neko pita zašto je Valentino Franjić ravnatelj Ureda vijeća za nacionalnu sigurnost, to znači, ne znam, ja ću morati recimo objasniti zašto sam ja potaknuo kao kandidata, a premijer, recimo, će morati odgovoriti na vaše pitanje, osjeća li se odgovorno. Apsolutno isto. Nije ista situacija. Nije ista situacija. Zato sam ja tražio razrješenje gospodina Kindera, to sam tražio od premijera, ne gospodina Kindera. Kad onda gospodin Kinder napravio jedan korak koji nije lak za vojnika, tražio je sam svoje razrješenje i dalje nešto. Dakle, vidiš da muljaju, ono, mute, škapu. I nakon toga Kinder je mogao
mogu je prestati dolaziti na posao. E sad, to nije CNN, to nije Goldman Sachs, to je vojska. U vojsku to ne radiš. To je ono o čemu je govorio Hrajin prije sad skoro 3 godine, kada je ovaj nesretnik koji ga uopće ne imenuje i nad njim nije nadležan u tom smislu tražio ostavku. Sjetite se, Plenković je ministar obrane i tražio ostavku od čovjeka koji se imenuje i razrešuje potpuno drugim mehanizmom. Tražio ostavku u medijima. Ministar obrane je tražio ostavku načelnika glavnog stožera. Pa to nisam vidio u zapadnoj Europi nigdje zadnjih godina. I nakon toga se pod